članova Domovinskog pokreta Osječko-baranjske županije, naše podružnice gdje smo zabilježili iznimno jake rezultate i gdje imamo izuzetno snažnu organizaciju. Danas ovdje imamo sastanak upravo kako bi još više osnažili upravo te organizacije u sklopu Osječke podružnice i po pitanju koronavirusa, odnosno pandemije, gdje se praktično dijeli društvo na dva pola, u čemu svjesrdan doprinos, nažalost, daje i stožer i vlada. Svjedočimo ogromnim valovima korupcije gdje padaju dužnosnici za dužnosnikom, gdje od projekta Slavonije, evo, nalazimo se u glavnom gradu Slavonije, nažalost, Osječani, ali i svi mi Slavonci, imamo sve manje, Slavonija ima nas sve manje kao ljudi, kao osoba, ali nažalost, svjedočimo da pojedinci koji su predvodili, zapravo i bili sinonim za projekt Slavonija, osobno u džepovima i na bankovnim računima, imaju sve više. Nisu u stanju bogate zemlje i vrijednih ljudi napraviti zemlju blagostanja, nego zemlju korupcije, zemlju podobnih ljudi, i to je ono što kanimo u Domovinskom pokretu upravo ovdje iz Osijeka promijeniti, barem što se tiče Slavonije. Dakle, ne možemo koristiti šljunak i pjesak iz svojih rijeka.